Željko, evo pozovi na najbolji mogući način navijače u dvoranu. Evo ovim putem želio bih pozvati sve naše navijače da dođu u nedjelju u 19 sati u školsku sportsku dvoranu i svojim navijanjem povedu nas do jesenske titule. Naime, čeka nas jako teška utakmica protiv jedne od najboljih momčadi ligi, aktualnih prvaka lige, momčadi MNK Jesenje, te se nadam da ćete doći, napuniti dvoranu i nositi nas do pobjede. I hvala portalu Bjelovar Live što nas prati. Naravno, hvala portalu Bjelovar Live.